Poštovani, dobrodošli. Vrijeme je za dnevničke minute. Evo naših današnjih naglasaka. Osijek nastavlja mijenjati prometnu i prilaznu infrastrukturu s trenutne radove u planu i novi. Poseban plan odnosi se na Strossmayerovu. Terapijsko jahanje sve popularnije. U udruzi Mogu spremaju se za provedbu velikog projekta. Zbog sušne godine urod voća bi mogao biti još slabiji nego lani, kad je već bio za upola smanjen. Dobrodošli još jednom. U prošlogodišnjem razdoblju Hrvatske su ceste uložile 250 milijuna kuna u ovdašnje prometnice, s tim nastavljaju, pa uz velike projekte poput rekonstrukcija prometnica od Osijeka do prijelaza Erdut, koja je u tijeku, planiraju i nove. Osjećane će najviše zanimati rekonstrukcija Strossmayerove, koja će u konačnici postati prava avenija. Uz moderan i funkcionalan ulaz u Osijek koji ćemo dobiti po završetku izgradnje podvožnjaka u ulici Svetog Leopolda Bogdana Mandića, kroz koju godinu i ulaz u Osijek sa strane Višnjevca, bit će na ponos Osječana. Naime, nedavno su Hrvatske ceste preuzele nadležnost nad Strossmayerovom ulicom i sada u suradnji s gradom Osijekom planiraju rekonstrukciju. Od ove godine Strossmayerova ulica je ušla u kategoriju državnih cesta i ono što je bitno, tu nastavimo poboljšati samu vizuru ulaza, zapadnog ulaza u Osijek praktički, gdje bi zajedno sa gradom, u suradnji sa GPP-om i gradom Osijekom, zapravo izmjestili tramvajsku prugu iz neposredne blizine kuća u desni kolnički trag na potezu od Kanižlićeve ulice do Višnjevca, kako bi zapravo dobili jedan kvalitetan prostor za rješavanje pješačko-biciklističkih staza, drvoreda, kako bi taj ulaz u grad dobio onakav izgled kakav on zaslužuje. Načelni dogovor je postignut, no projekt je još daleko od realizacije. Grad Osijek će svoj dio tramvajske infrastrukture pokušati ostvariti kroz financiranje iz EU fondova. Dakle, tu je zapravo najveći dio vremena će nam tu otići na samu pripremu projekta kako bi što kvalitetnije taj projekt realizirali. Mislim da je zapravo to ključ uspjeha, jedna kvalitetna priprema projekta pogotovo u situaciji kad imamo više dionika u samoj izgradnji. No Škorić dodaje kako uopće ne sumnja da će projekt biti realiziran u najkraćem mogućem roku. Nakon što su tijekom 2020. i 2021. uložili više od 250 milijuna kuna u prometnice Osječko-baranjske županije, u Hrvatskim cestama jednakim tempom nastavili su i ove godine. Projekt koji traje već neko vrijeme je rekonstrukcija ceste od Osijeka do graničnog prijelaza Erdut. Prva faza je Osijek-Aljmaš, 75 milijuna kuna. Očekujemo da će do kraja godine biti kompletna ta dionica od Osijeka do Aljmaša pod asfaltom, što se kaže, ostaće još samo biciklističke staze. Ono što je važno napomenuti kad radimo rekonstrukcije u novije vrijeme, zbog povećanja sigurnosti prometa na cestama, gradimo i pješačko-biciklističke staze, zatvaramo sustave oborinske odvodnje, dakle značajno podižemo razinu sigurnosti prometa na cestama. Kada je riječ o dionici od Aljmaša prema Dalju, javna nabava je završila, a u tijeku je žalbeni postupak. Škorić se nada da bi do kraja rujna izvođač radova trebao biti uveden u posao. Potom ostaje još dionica do samog graničnog prijelaza, a čitav projekt koji je vrijedan oko 170 milijuna kuna trebao bi biti gotov do kraja iduće godine. U međuvremenu službeno bi trebao završiti još jedan veliki projekt, obnova ceste Osijek-Normanci. Obnova kolnika, proširenje kolnika, izgradnja pješačko-biciklističkih staza zatvorenog sustava odvodnje, to je projekt vrijedan oko 100 milijuna kuna, nešto malo manje, i to je ovih dana se završava, bit će tehnički pregled do kraja praktički kolovoza i cesta će biti puštena u promet. Tu je i obilaznica Belog Manastira, ali i prometnica kroz Petrijevce, koja je dio velikog projekta obnove državne ceste 34 prema Virovitičko-Podravskoj županiji. Dalje nastavljamo od Podravske Moslavine praktički prema Miholjcu, odnosno prema Svetom Đurađu. To nam je prioritetna dionica zbog vrlo lošeg stanja ceste D34. Znamo da tamo imamo dosta i nesreća u posljednje vrijeme i to nam je veliki prioritet u samoj obnovi ceste. Međutim, i ostali prometni pravci, državna cesta D7, kad govorimo od Đakova pa praktički skroz prema Belom Manastiru, je u pripremi, ili od Vinkovaca praktički ova D517 također prema Osijeku. Dodaje i kako ovih dana očekuje otvaranje ponuda za rekonstrukciju sjevernog traka Osječke južne obilaznice. Riječ je o takozvanoj staroj obilaznici, dugo je 20 km, čija obnova je vrijedna približno toliko milijuna kuna. Zbog rasta od 50-ak novorođenih beba više
prošle godine u odnosu na pretprošlo, Osječko-baranjska županija svrstala se među one sa povoljnim trendovima. Iako su skromne brojke, ohrabruju odgovorni govore kako napori daju rezultate. A demografija i stvaranje uvjeta za ostanak i život stanovnika područje je u kojeg se ulaže izravno i neizravno, te jedno od prioritetnih u radu sadašnje županijske uprave. Najšire gledano, svaka su investicija i gospodarska mjera na neki način i demografske. U tom smislu Osječko-baranjska županija puno čini i neizravno, jer se neprekidno ulaže u razvoj životnih uvjeta, otvaranje radnih mjesta, stambeno zbrinjavanje i na koncu ostanak stanovništva. Od mjera koje se izravno odnose na novorođene, tu su jednokratne pomoći kao male, ali važne odskočne daske. Osječko-baranjska županija svake godine u svom proračunu osigurava značajna sredstva za svu novorođenu djecu s Osječko-baranjske županije. Mogu reći da do 30. lipnja ove godine je rođeno 883 djece za koje smo osigurali financijska sredstva u iznosu 1050 kuna za svako novorođeno dijete. Možemo na takav način dati jedan mali značajan korak da olakšamo te prve dane i pomognemo roditeljima u onoj prvoj nabavci koja im je potrebna. A ono što dodatno ohrabruje i ukazuje na stabilnije prilike nakon svojevremenog odljeva stanovništva jesu brojke novorođenih. U 2020. Smo imali 2143 novorođene djece, dok u 2021. godini je bilo 2190 i ne znam, čini mi se 6 novorođene djece, dakle nekih 50 djece više, što ukazuje ipak na porast novorođene djece na području Osječko-baranjske županije. Osim jednokratnih pomoći, ulaže se i u sustav koji rodilje prati kroz cijelo razdoblje. Ni neke razvijenije europske zemlje takav standard nemaju. Kroz tim za provođenje programa i za promicanje dojenja također osiguravamo dodatna sredstva kako bi se održalo i očuvalo i ovo savjetovalište za dojenje koje je osnovano, ali kako bi se i pružila podrška i osvijestila šira javnost koliko je važan sam segment dojenja. Osim financijske podrške dajemo ovu podršku kroz edukacije, kroz savjetovalištva, kroz zdravstvenu njegu, kroz cjelokupni segment zdravstva koji je biti ključan i kako za upućivanje građana, tako i za osvješćivanje u samo područje demografije. Zbog rasta od 50-ak novorođenih beba više 2021. u odnosu na godinu ranije, ova se županija svrstala među one s kakvim takvim prirodnim prirastom. Iako skromne, brojke ohrabruju odgovorne i govore kako napori daju rezultate. U konačnici, ostati na svome i tu podizati djecu prirodna je želja svakog čovjeka. Još i više u zadnje vrijeme kako nedostaci zapada sve više dolaze do izražaja, a komad obradive zemlje postaje resurs kojeg mnogi žele, a Slavonija ga u izobilju ima. Terapijsko jahanje sve popularnije, vidi se to po broju korisnika Osječke udruge Mogu, na čijim konjima jaše oko 200 korisnika. Udruga se financira od projekta do projekta. Ovih su dana dobili financijsku potporu Središnjeg državnog ureda za demografiju i mlade i uskoro će početi provedbu vrlo važnog novog projekta usmjerenog ka podršci roditeljima djece s posebnim potrebama. Na 19.000 kvadrata skrivenih tik iza svima poznatog Osječkog hipodroma nalazi se možda malo manje poznata, ali iznimno važna udruga za terapiju i aktivnost pomoću konja Mogu. Udruga je to koja je davne 1997. godine započela s radom u svrhu poboljšanja kvalitete života djece s teškoćama u razvoju. Nekako je to bio u početku primarni onaj program, međutim tijekom svih ovih godina, dakle 25 godina, mi smo širili te programe kroz pedagoško-preventivni, kroz sportsko-rekreacijski, kroz rad sa djecom i sa mladima u svrhu prevencije nasilja, u svrhu prevencije ovisnosti, jel, u svrhu korištenja, kvalitetnog korištenja slobodnog vremena. Vrijeme se ovdje svakako može dobro iskoristiti. 30-ak životinja potrebno je nahraniti i očistiti, kao i pružiti im dovoljno pažnje. Posla je puno, a financija i ljudi nikada dovoljno. Financiramo se uz pomoć natječaja, uz pomoć projekata.
I na lokalnoj razini, ali i na nacionalnoj razini. Nešto na evropskoj u zadnje vrijeme baš i nema, obzirom na naše područje da se možemo prijaviti. A preduvjet da bi se mogli javiti na nacionalne natječaje je jako dobra suradnja sa lokalnom zajednicom koju mi uistinu imamo, dakle i sa gradom i sa županijom. Prošlog tjedna dobili su i financijsku potporu Središnjeg državnog ureda za demografiju i mlade, kako bi uspješno proveli jedan vrlo važan projekt usmjeren podršci roditeljima. Naime, roditelji djece sa teškoćama u razvoju zaista nose velike terete, a jako malo je sadržaja i aktivnosti u koje su oni uključeni. Uglavnom budu pasivni promatrači, dovodeći na razne terapije svoju djecu, dakle ne samo terapije pomoću konja, nego i na sve ostale, a ovdje imaju priliku biti uključeni u razne aktivnosti radi rješavanja stresa, evo i provodeći nekako svoje ispunjeno vrijeme dok njihovo dijete jaši konjića. S obzirom da se udruga Mogu financira od projekta do projekta, manjak novca donosi i manjak ljudi, pa se oslanjaju na volontere od kojih je trenutno aktivno njih 30. Meni je ovo mjesto mir za dušu, zbog prirode, zbog konja, zbog različitih vrsta životinja s kojima ovdje raspolažemo i s koji su s nama u svakodnevnom kontaktu. Rad oslobađa tijelo, naravno meni nije problem odraditi bilo kakav posao, znači očistiti konja ili magarca ili pomoći sa psima, sa mačkama, sa kim god treba. Na kraju uvijek dobijemo neko jahanje kao nagradu i uvijek se lijepo izmorimo prije neke aktivnosti koja je kao nagrada za sav naporan rad i trud koji ulažemo da bismo održali ovu udrugu kako je. Na 19.000 kvadrata i 30 životinja i 200 korisnika zaista nema nikad dovoljan broj djelatnika pa i samih volontera kojih ovim putem pozivamo da navrate i dođu pomoći udruzi Mogu. I svaka pomoć i svaka ručica je dobro došla. Pomoć je, kako kaže Marijana, dobro došla. No i kada je nema, udruga nestaje sa svojim radom. 25 godina svakodnevno provode terapije i brinu za one koji sam sustav često zaboravlja. Za voćare 22. bit će jedna od težih godina, jer višemjesečno sušno razdoblje koje je već i preraslo u elementarnu nepogodu prijeti padom proizvodnje, posebno jabuka i krušaka, kao tradicionalno najvećih voćarskih uzdanica. I ne baš tako jako davno, hrvatski su voćari znali u najboljim rodnim godinama uzgojiti ukupno i do 135.000 tona jabuka. Ta su vremena nažalost prošlost, ali ovogodišnje ekstremne suše koje su zavladale ovim prostorima prijete kako će i onako prepolovljenu proizvodnju jabuka još više umanjiti. Neka naša procjena da će urod jabuka ove godine u Hrvatskoj biti sigurno 15% manji u odnosu na prošle godine, a prošla godina je bila jako mala proizvodnja, prosjek nam je bio neki 50.000, mislimo da smo proizveli oko 50.000 tona u Hrvatskoj. Što inače, nekad smo u Hrvatskoj proizvodili 135.000 tona, recimo, imali smo godina kad je to bilo jako dobro. A ovaj pad od opet 15% sigurno, znači možemo reći da Hrvatska neće imati više od 50.000 tona ukupno proizvedenih jabuka svih kategorija, znači prve, druge, treće klase, industrija. Ne samo zbog elementarne nepogode suše, činjenica da je dosta nasada nije zanavljano, dosta voćara je odustalo i mi smo sad po procjeni nekoj našoj smo u Hrvatskoj se svelo produktivnih voćnjaka jabuka na ne više od 3000 hektara. Iako su neki voćari istočne Hrvatske uložili značajna sredstva u sustave za navodnjavanje iz pristupnih bunara, ove im godine niti to nije moglo pomoći. Suša koja se može, slobodno možemo proglasiti kao elementarnom nepogodom i za voćarstvo, ne samo i za ratarske kulture, zato što je i voćari koji imaju navodnjavanje, koje je uspješna agrotehnička mjera u proizvodnji voća, i oni su ostali bez mogućnosti da se navodnjava voćnjaci, jer je nivo podzemnih voda toliko pao da su bunari presušili koje su ljudi kupili. Samo kolege koje imaju akumulacije uspjele su navodnjavati onoliko koliko jabuke je potrebno da se navodnjava. Što se tiče očekivanih otkupnih cijena jabuka, zamjenik predsjednika Hrvatske voćarske zajednice kaže: nismo zadovoljni činjenicom da je otkupna cijena se nije daleko odmakla. Mi mislimo da bi trebala biti 4 kune za standardnu prvu klasu otkupa jabuka.
Međutim, sa otkupljivačima vidimo da to baš i tako izgleda neće biti. Kao i cijelo svjetsko, posebice europsko gospodarstvo, tako će na proizvodnju jabuka izravno utjecati rat koji dalje bjesni u Ukrajini. Pogledajte Poljska, koja je proizvođač, najveći proizvođač trenutno jabuka u Europi, imaju prognozu da će proizvesti preko 4 milijuna tona. A ako uzmete u obzir da Europa cijela proizvede 11,5 milijuna tona jabuka, onda je to strašno puno. A cijela Poljska proizvodnja jabuka je bazirana na izvozu. Oni kao zemlje, kao tržište ne mogu potrošiti ni milijun tona jabuka, možda i manje. Sve je bilo bazirano na izvoz na rusko tržište, Ukrajinu, Bjelorusiju i tako dalje. Ovih godina posle uvođenja embarga oni su dio preko Bjelorusije plasirali, jer je to njihova, bio jedan ventil preko kojih su to prodavali u Rusiju. Međutim, zbog rata je i Bjelorusija otpala. Zorić upozorava kako će Poljska, kao najveći europski proizvođač jabuka, sada zbog rata u Ukrajini velike količine svog ovogodišnjeg uroda preusmjeriti na ostala međunarodna tržišta. Nestalo je tržište Bjelorusije, nestalo je tržište Rusije, nestalo je tržište Ukrajine i taj višak od 4 milijuna tona oni negdje moraju plasirati na ostale zemlje Europe, a između ostalog pa plasiraju tamo one zemlje koje nemaju dovoljno dobro rašireno tržište i dobro tržište svojih proizvoda i gdje to mogu plasirati po dampinškim cijenama. Oni su uporedo sa podizanjem nasada, uporedo su izgradili i skladišne kapacitete, to je jedan zajednički proces bio. Tako da je, oni imaju dovoljno skladišnih kapaciteta da svu svoju proizvodnju smjeste i da je čuvaju i čekaju nekakve bolje cijene. Tako da očekujemo strašan pritisak njihove jeftine jabuke, što je sasvim legalno, to za nas nije dobro, ali mi tu protiv toga se ne možemo boriti. Mi se samo možemo boriti da na našem tržištu našu jabuku plasiramo po dobrim uvjetima. Treba se samo nadati kako će što veći broj hrvatskih voćara ipak uspjeti ekonomski pregrmjeti ovu iznimno tešku 2022. godinu kako bi u buduće mogao nastaviti svoju proizvodnju. Sezona i gospodarske prilike same po sebi nameću neke novosti i teme. Primjerice, zbog sušnog ljeta i klimatskih promjena vodostaj rijeka niži su nego ikada. Iako Hrvatska bolje stoji u odnosu na neke zemlje, riječni vodostaj sve se više približavaju povijesnim minimumima. Maksimalan je pak interes za shopping u susjednoj BiH zbog rasta cijena i neplaćanja PDV-a. Mnogi se odlučuju za kupnju ondje, više u našem bloku vijesti. Iz Hrvatskih voda upozorili su na ograničenje u plovidbi rijekama zbog dugotrajne suše, koja je vodostaje približila povijesnim minimumima. Niski vodostaj utječu na plovidbu, pritoke podzemnih voda, konačno i na riblji fond unutar vodotoka. No osim ograničenja plovidbe, ozbiljnih problema još uvijek nema. Vodostaj rijeka za sada se kreće oko 40 cm iznad rekordnih minimuma. U Osijeku je djelomično gore. Drava je samo 15 cm iznad rekordno niskog vodostaja. Uvjete pogoršava i dodatni porast temperature u vodotocima, no stanje je relativno dobro u odnosu na primjerice Francusku. Ondje velik broj nuklearnih elektrana dodatno zagrijava rijeke koje hlade reaktore, zbog čega će ondje morati smanjiti proizvodnju električne energije, jer je propisano do koje se temperature smiju zagrijati zbog opasnosti od pomora riba. I sve to u uvjetima ovogodišnje iznimno jake suše. Sudeći prema podacima o broju odobrenih zahtjeva i iznosima za povrat PDV-a na kupljenu robu, Bosanska Posavina polako, ali sigurno vraća status shopping meke za brojne Slavonce, kakav je imala i prije pojave koronavirusa, kada su svakodnevno, posebice vikendom, masovno odlazili preko granice i kupovali u Orašju, Brčkom, Šamcu, Brodu, Gradišci, a potražnja je iz godinu godinu rušila rekorde. Na izlazu iz Orašja putnici čekaju da im carinici na priloženi račun ovjere obrazac na temelju kojeg će dobiti povrat novca. Kao strani državljani u Bosni kupuju jeftinije 17% koliko iznosi jedinstvena stopa PDV-a. Strani su državljani, među kojima u velikoj mjeri i Hrvati, u prvih 6 mjeseci ove godine kupili i izvan carinskog prostora te države iznijeli robe u vrijednosti od 31,47 milijuna konvertibilnih maraka, odnosno 120 milijuna kuna, te podnijeli čak 106 zahtjeva za povratom poreza. Slavonci su, procjenjuje se, potrošili 43 milijuna kuna i podnijeli 35 tisuća zahtjeva za povrat PDV-a. Predsjednik nogometnog kluba Osijek, Ferenc Sakalj, konačno se oglasio javnim pisanim priopćenjem u kojem je u jeku velike krize igre i rezultata te duboko narušenih odnosa glavnog klubskog trenera s nekim navijačima i medijima koji prate bijelo-plave
iskazao ipak podršku Nenadu Bjelici, koji ostaje dalje na funkciji šefa struke u gradskom vrtu. U priopćenju predsjednik NK Osijek između ostalo kaže kako su rezultati na početku sezone daleko ispod razine koju smo svi očekivali, naše ambicije i želje bili su puno više od ostvarenog u protekla tri tjedna, a pogotovo u odnosu na igrački kadar koji je na raspolaganju. Nenad Bjelica kao ključna osoba sportskog segmenta ima maksimalnu podršku klubske uprave, a prekid suradnje niti u jednom trenutku nije bio tema naših razgovora, ističe predsjednik Sakalj. Nakon sporta vrijeme, sutra pretežno sunčano i vruće, ujutro ponegdje u unutrašnjosti moguća kratkotrajna magla. Jutarnja temperatura od 13 do 18 dnevna, između 29 i 34 Celzijeva stupnja. Hvala što ste bili s nama u našim informativnim minutama. Želimo vam ugodan nastavak popodneva i doviđenja.